Pa dobro, ajde, može, još jednom. Dobro jutro, crkva. Dobro jutro. Mi nastavljamo s našim proučavanjem Marka i nalazimo se u Marku 14 od 12. retka dalje, pa možete tamo otvoriti svoje Biblije. A ja nas za to vrijeme želim podsjetiti sa kojim smo recima stali prije dva tjedna, to jest prije Uskrsa. Stali smo sa Marko 14, 10 do 11, koji kaže tada je, to je 6 dana prije križa, vidimo, znamo da je Marko govorio o događaju u Betaniji, tada je jedan od dvanestorice, Juda Iskariotski, otišao vodećim svećenicima da izda Isusa. Svećenici su se obradovali kad su to čuli i obećali da će mu platiti. Tako je Juda počeo tražiti priliku da izda Isusa. 8 dana prije nego je Isus uskrsnuo i potvrdio da je on spasitelj, Juda pokazuje da je cijelo vrijeme koje je proveo s Isusom proveo zato jer nije Isusa vidio kao spasitelja, kao obećanog Mesiju, nego kao onoga preko koga može postići svoje planove. Isus je za Judu bio sredstvo ili način da dobije ono što želi, to jest u njegovom slučaju novac. Pa ako trebam za to slijediti Isusa, pa onda može, onda ga slijedim. Jer Juda je kao svaki Židov znao proročanstvo o Mesiji, znao je o obećanom kraljestvu. Isus je govorio o tome. Pa je mislio, pošto sam već tu blagajnik, bio je zadužen za kutiju sa novcem, pa možda budem i u kraljestvu blagajnik. To je još više nego sad. Ali kad je vidio da to kraljestvo neće tako skoro, više nije mogao izdržati jer je tu bio zbog svojih planova. I morao se pobrinuti da sam dobije ono zbog čega je onako prvobitno došao. Da dobije novac. I to me navelo na razmišljanje. Juda je 3 godine pred sobom imao savršenog primjera. Savršenog čovjeka. Savršeno ponašanje, savršene reakcije, misli, poruka, pouka. Savršeni vođa, sveti savršeni Bog utjelovljeni. No ipak, to nije bilo dovoljno da se Juda promijeni, da se okrene od svojeg načina razmišljanja i da se spasi. Baš suprotno, Juda ga je izdao samog utjelovljenog Boga. I što nam to govori? To nam govori i potvrđuje da je nama, ljudima, da je čovjeku primarna i najveća potreba spasitelj, a ne samo vođa ili moralni primjer. To je zato jer je čovjekov grijeh toliko snažan. I Biblija je u pravu kad kaže da nema nijednog pravednog, da su svi sagriješili, da niko ne traži Boga. I to znam po sebi. Sve dok nisam Isusa primarno vidio kao svojeg spasitelja, ja sam njegovu riječ, njegova učenja, njegov moral koristio za svoje planove. I tu mi sad nastavljamo. Redak 12 kaže ovako. Prvog su dana beskvasnih kruhova, blagdana beskvasnih kruhova, kada se za pasku žrtvo janje, učenici su upitali Isusa, gdje želiš da pripremimo paskalnu večeru? Ponovimo brzo, od prije 2 tjedna, što je Pasha i zašto Isus morao umreti na Pashu. Gotovo 1500 godina prije Isusa, Bog je podigao Mojsija da izbavi svoj narod iz egipatskog ropstva. Bog je poslao Mojsija, pusti moj narod, Faraon je rekao, ne može. I Bog je poslao 10 pošasti ili 10 zla na zemlju egipatsku. I zadnje od tih 10 zla je bilo da je Bog poslao anđela da u smrti svako prvorođeno u zemlji egipatskoj, da li bilo od stoke ili od čovjeka. O tome možete čitati u izlasku od 7 do 12. I ta osuda, to jest tih 10 pošasti, nije bilo samo da oslobodi narod, nego i osuda nad Izraelom, na njihovim lažnim bogovima. I to je bilo tako strašna osuda da su čak i Židovi mogli pasti pod to. Ali Bog je pribavio izlaz. Rekao je u izlasku 12, pribavite janje od godinu dana, mora biti bez mane. To je važan detalj. Ubijte ga, ali nemojte mu slomiti kosti. Drugi važan detalj. Uzmite krv njegovu i premažite ga preko svojih ovratnika. I kad dođe dan suda da prođe po zemlji egipatskoj, one kuće na kojima će se naći krv Janjetova, anđel će preći preko. One će biti zaštićene. Znači, 1500 godina kad se slavila Pasha, Bog je posjećao i ukazivao, samo krv Janjeta nevinog može zaštititi čovjeka od njegovih greha. Na dan Božjeg suda. Sa pogledom na Isusa Krista. Samo krv Božjeg pashalnog janjeta može čovjeka spasiti od na dan Božjeg suda. I sad imajući to na umu, idemo pogledati što se događalo taj četvrtak. Više nismo u sredi. Damir?
Znači, napokon smo u četvrtku. Idemo na redak 13. Isus je poslao dvojicu i rekao im: idite u grad, tamo ćete sresti čovjeka koji nosi vrč s vodom. Slijedite ga i recite domaćinu kuće u koju uđe: učitelj nas je poslao da pitamo gdje je prostorija u kojoj bi mogao jesti paslanu večeru sa svojim učenicima. On će vam pokazati veliku prostoriju na katu, namještenu i spremnu. Tamo nam sve priredite. Prvo pitanje, zašto im Isus nije rekao točnu lokaciju, točnu adresu, ako očito on već zna o kojem slugi se radi, o kojem domaćinu, sobi itd. Pa zato jer je Bog aktivno uključen i pazi na svaki detalj svojeg veličanstvenog plana i dijela. Isus je znao da Juda ima svoj plan, a vidjeli smo i prošli puta da i svećenici i Sotona imaju svoj plan. I budući da je Isus išao prema križu i o obećano kraljevstvo koje je Isus navijestio još je malo trebalo pričekati, Juda više nije izdržao. Jer njegov plan se urušavao i počeo je tražiti drugi način kako da dobije i sam ostvari ono zašto je i došao. Da bude vjerovatno blizu novaca. I onda je našao način, novce su mu ponudili svećenici i učitelji zakona. No, oni su imali opet malo drugčiji plan. U početku poglavlja, u prvom i drugom retku, kaže da su vodeći svećenici i učitelji zakona tražili način da na prevaru uhite i ubiju Isusa. Ali, govorili su, ne smijemo to napraviti tijekom blagdana da se narod ne pobuni. Znači, za vrijeme sljedećih 8 dana, Pasha i beskvasni kruhovi traju od subote do subote, Pasha od petka. Oni nisu planirali da Isusa ubiju u tom razdoblju. Zašto? Kaže, bojali su se naroda. Povjesničari kažu da u to vrijeme, vrijeme beskvasnih kruhova, da je cirkuliralo skoro oko 2 miliona ljudi. Znači, htjeli su ubiti Isusa, ali nikako za vrijeme ovih blagdana. Svetkovine. S druge strane, Sotona je imao svoj plan, čitamo kasnije da će on ući u Judu. Sotona razumije pisma i proročanstva i on je htio uopće zadržati Isusa da ode na križ. Sjetite se kad je Isus prvi put navijestio smrt, Petar je rekao, ne, ti ne biš iti na križ. Isus je rekao, bježi od mene, Sotono, tako je. Tvoje misli nisu Bože nego ljudske. Znači, Sotona nije htio da Isus umre, pogotovo ne na pasu, jer ako nema križa, onda nema krvi tog paslanog janjeta koja spašava na dan Božeg suda koji dolazi. I tak. A kako je to htio? Vjerovatno je htio stvoriti pomutnju, što on jako dobro radi, da tih 2 miliona ljudi ili netko u toj grupi spriječi svećenike da za blagdane ubiju čovjeka kojeg su evo prije 4 dana dočekali kao Mesiju. Pa neko bi valjda to spriječio. Pa dobro, ako ni Sotona, ni čovjek nije planirao ubiti Isusa u tom razdoblju, kako je moguće da Isus već drugi dan do 12 bio na križu? Ko je htio da Isus ode na križ? Rekli smo samo Bog Otac. Sam Bog Otac. Bog Otac je to isplanirao i niti ljudski, niti demonski planovi to nisu mogli poremetiti. Čak još i više. Pazite, Bog je sve njihove zle namjere i planove uvrstio u svoj plan i to bez da je morao ikome mijenjati na silu njegovu volju. Njegove zle planove je uvrstio u svoj plan i još ih je okrenuo na dobro, jer je toliko moćan naš Bog. Bog pazi i kontrolira svaki detalj dijela u kojem je on aktivno uključen. Onda je bio do križa, sad je stvaranje crkve, njegov ponovni dolazak. Pa pogledajmo samo, učenicima je dao jasan znak. Idite u grad i vidit ćete muškarca kako nosi vrč sa vodom, onda ga sjedite i on će vas dovesti na pravo mjesto. U to vrijeme, i to je bilo sve što im je rekao. U to vrijeme, to je bio jasan znak jer u 90% slučajeva vodu su nosile žene, a muškarci vjerovatno vino i druge stvari. I to je bilo ne svakidašnje ili možda nije bilo toliko rijetko. Zapravo, to je danas ne svakidašnji znak, na primjer u Zagorju. Kad naiđete da muškarac nosi vodu, sjedite ga, možda je to neki znak. Nije. Ali, sad znam ovoga koja bude prvo pitanje na kućnoj grupi, kad idemo slijediti znak u Zagorje. Znači, kad naiđete na muškarca koji nosi vodu, slijedite ga. Prvi korak imaš, ali za drugi
trebaš opet doći tamo. Trebaš biti poslušan onome kaj je Bog rekao, kaj je Isus rekao. Zašto je Isus možda toliko tajnovit? Pa zato jer i mi svi imamo svoje planove i u svakom trenutku smo spremni poraditi na svojem planu koji možda proizlazi iz naših želja, potreba i onoga što mi mislimo da je važno. I vidimo da Bog generalno otkriva svoj plan, ali za konkretne korake moraš ga čekati. Moja riječ je lampa tebi, tvoja riječ je lampa mojim stopama. Vjerovatno govori o onoj maloj lampi glinenoj koju si moral staviti dolje, koja je bila dovoljno da ti osvijetli sljedeći korak. Jer za sljedeći korak moraš čekati Boga. Korak po korak. Ali to nije ništa novo. Mi smo vidjeli da je Bog već prije radio na detaljnom, na detaljima svojeg plana. U Marku 11 smo vidjeli da kad je trebao ispuniti proročanstvo, da uđe na magarcu mladom u Jeruzalem, rekao je učenicima, idite u ono selo, tamo ćete naći magare koji niko nije jahao, lijepo ga uzmite. Ako vas neko pita zašto to radite, recite, super objašnjenje, učitelju treba, da mu ga vratili. Oni ne poznaju te ljude. Korak po korak. A oni su to učinili i dobili su to magare. Što nam to govori? Crkvo, ne radi se o poznavanju ljudi. Ne radi se o poznavanju i kontroliranju okolnosti i detalja. Ne radi se niti o otkrivanju što neprijatelj radi, da je u svakom grmu Sotona. Radi se o poznavanju osobe. Radi se o poznavanju Isusa Krista. To je dovoljno. Ako Isus nešto kaže u svojoj riječi, onda je to sigurno. To je najsigurnija stvar u tvojem životu. Božja riječ je jedina, najsigurnija konstanta u tvojem životu. A znate što, nama taj princip uopće nije ni stran. Jer kad poznaješ i vjeruješ onome koji nešto traži od tebe, ti ne pitaš za detalje ili namjere kad te osoba zamoli da posudiš nešto, da učiniš nešto. Je tako? Kad smo radili na ovome, Damir, daj posudi ovo i ovo. Bez pitanja. Ne treba objašnjenje koliko, kad boš rao. Daj mi posudi jer me poznaje. Kad mene neko pošalje, daj idi tam i tam, toj i toj osobi, preuzmi to u moje ime jer ja ne stignem. Ja ne trebam detalje. Ja samo odem i napravim. Zašto? Jer poznajem osobu. Poznajem onoga koji me je poslala. To je nama normalno ako vjerujemo osobi koju poznajemo. Ako si spašen, Isusovo uputstvo i zapovjedi vidiš kao blago, a ne kao teret. Jer to radimo na svakodnevnoj bazi jedni s drugima. Pa koliko onda crkvo vrijedi više vjerovati Isusu na njegovu riječ koja neće proći, ako već jedni drugima vjerujemo na dnevnoj bazi? Koliko vrijedi više upoznavati Isusa? Koliko ti poznaješ Isusa? I ne mislim samo na njegova uputstva, na moralno, da znaš što smiješ, što ne smiješ, nego koliko stvarno je tvoje srce zaokupljeno sa tim što je on učinio za tebe. I ti iz te zahvalnosti sad svoj plan ostavljaš i mijenjaš za njegov. Moj plan neće opstati. Ja svašta imam planirano u tjednu, ali svaki put me neke prepreke zaustave. Njega ništa ne zaustavlja. Ne trebaš znati sve okolnosti, već trebaš znati osobu Isusa Krista. Po svemu sudići ovaj smagare, to mi je bio sljedbenik. I ovaj domaćin je vjerojatno bio sljedbenik. I zato mu učenici nisu morali davati objašnjenje. A za učitelja? E dobro, treba deka za magare možda, ne znam. Za učitelja? E soba, imam najbolje, imam već spremno. Kad dođe riječ, Božja riječ, pred onoga koji slijedi Isusa, on veli da, može. I ne samo bilo, ja budem pripremio to. Spremno bude. Jer Kristovom sljedbeniku je Božja riječ blago, a ne teret. Isus nije samo vodič za život, da se ti naučiš nositi sa nekim preprekama u životu. Njegova riječ treba biti konstanta za koju se držiš. Ako si spašen, trebao bi vidjeti koliko pažnje Bog posvećuje svojem dijelu i dan danas. A dobro, što je Božje dijelo i dan danas nakon križa? Gdje to on aktivno radi i svaki detalj je na svojem mjestu. Crkva i njegov drugi dolazak. I Izrael, naravno, u onom zadnjim danima.
Efežanima 2:1-10 kaže: mi smo, zadnji put smo gledali, proučavali, na koga on to misli, kome on to piše? Crkva, tako je. Mi smo crkva, Božje djelo, stvoreni u Kristu Isusu da činimo dobra djela koja je Bog unaprijed pripremio da ih činimo kroz život. To me dovodi do pitanja, zašto ja ili mi koji smo spašeni, koji sačinjavamo crkvu, zašto ponekad sumnjamo u Boga i mislimo da budem ja više izgubil nego dobil ako svoj plan zamijenim za njegov? Zašto ako znamo koliko pažnje daje u svaki detalj? Juda bo me izdal, nema brige, ne bo ni znal kam idemo, on bo samo došao na gotovo. Zašto? Zato jer su naši planovi nisu uvijek baš slijediti Boga, nego malo proraditi na svojem planu sa strane možda. Imamo tu mi kršćani kao pred sobom Božji plan i trudimo se biti po Božoj volji živjeti, ali sa strane malo još uvijek na zvuku naše želje, naši planovi koji ne moraju biti nužno loši. Ali ako su van konstante, van Božje riječi, onda nemaju smisla. Neće opstati. A i dalje se borimo sa tjelesnošću i sa grijehom. Meni Sotona ne treba da bi ja grešio. Ja savršeno dobro grešim bez Sotone, ali naravno, on mi ne pomaže. Što je najčešće u tvojem životu što pokušavaš ugurati u Božji plan, ali onda vidiš da to dvoje ne ide zajedno i ne može ići zajedno? Iza naših djela, odluka, stoje motivi ili potreba ili žudnja. Ja radim to i to, trošim svoj život, svoje vrijeme na to i to. Zašto? Zato jer želim ili trebam autoritet ili moć ili ugodu. Ponašam se tak i tak jer stvarno trebam ugodu. Jel trebam sigurnost? Moram si osigurati mir. Zato tak reagiram, zato se tak ponašam, jer hoću mir. Što je to što je iza tvojih djela? Što ti više želiš od Isusa kad se baviš sa svojim planom? Što u svojem životu pokušavaš sam odraditi za sebe? Jer toliko koliko stvarno poznaješ Isusa i njegov plan, toliko ćeš biti uključen u ono što on radi. Ako ga aktivno upoznaješ kroz njegovu riječ, sve ćeš više i više biti uključen u ono što radi. Svako, ma imat ćeš sljedeći korak, sljedeći korak, sljedeći korak. I znaš što ćeš saznati? Bog kontrolira. Šta god da mi došlo u susret, već je uračunato u jednadžbu. Jer se Bog brine za svoj djelo, za svoj plan. 100% će opstati. Ali kad ja kroz tjedan idem za svojim planovima, za svojim željama, vidim toliko prepreka koje ne uspiju. I zbog kojih moji planovi ne uspiju. Zato ili je Isus tvoj spasitelj i njegov plan i djelo koje on nastavlja je tvoj plan A za život, ili nije. Ili mi koji smo spašeni sa strane imamo još jedan papirić gdje se polako vraćamo, pa ipak ne moram imati puno ispunjenja ako sledim Boga u tome, u tome. I onda idemo za svojim. Ništa drugo nema 100% garanciju osim Božeg djela i Bože volje. Vidimo, Isus daje zadatak dvojici. Luka kaže da su to bili Ivan i Petar. Dvojica najpouzdanijih, jer je bilo važno da u jednom danu ima Isus sa učenicima pashalnu večeru i da im kaže, Ivan zapisuje puno toga, nekoliko poglavlja o tome što je Isus rekao, i da još umre na pashu. I sad pretpostavljam da se Damir vjerojatno pita, pa kak je Isus mogao u jednom danu prvo večerati, a onda biti ubijen u 3 popodne? Pa ne bi trebala večera biti poslije podneva? Ne brini Damire, imam odgovor. Stvar je u tome da su Židovi pashu označavali od zalaska do zalaska sunca. Što znači četvrtak na večer i petak popodne još uvijek bio isti dan. Bila je pasha. Znači, od četvrtka na večer do četvrtka, od četvrtka na večer do petka na večer trajala je pasha. Tako je Isus istog dana, od četvrtka do petka, mogao i imat Gospodnju večeru, napraviti tranziciju iz pashalne večeri u Gospodnju večeru i još uvijek umreti na križu
oko 3 sata kad su se po ondašnjim pravilima, tradiciji, klala i ostala janjat. I ne samo to, u ponedjeljak, kad su se obično birala janjat, Bog je odabrao svoje pasmano janje, uvel ga je u Jeruzalem. Bog pazi svaki detalj svojeg plana. Zašto bi onda ti koji si mu povjerao cijelu svoju vječnost, više brinul za ostvarenje svojih planova bez Isusa Krista? To je ludost. To je ludost. To je ludost u mojem životu. Dakle, redak 16. Učenici Petar i Ivan su otišli u grad, pronašli sve onako kako im Isus rekao i pripremili pashanu večeru. Kad slijediš Božju riječ, korak po korak vidiš da je istinita. Kad se spustila večer, došao Isus s dvanaestoricom. Dok su jeli za stolom, Isus je rekao, govorim vam istinu, jedan od vas koji sada jede sa mnom, izdaće me. Učenici su se jako ražalostili i jedan za drugim pitali, da to nisam ja. On im je rekao, to je jedan od vas dvanaestorice koji umoči kruh u istu posudu sa mnom. Sin čovječi otići će baš onako kako je njemu pisano. No teško onome tko izda sina čovječeg. Za njega bi bilo bolje da se nikada nije ni rodio. I pazite ovo, Juda još nije predao Isusa svećenicima jer nije ni znao kud idu. I kad Isus to rekao, Isus je zapravo, Bog utjelovljen je rekao doslovno Judi, zbog toga što ćeš učiniti, bolje ti je da se nikad nisi ni rodio. Utjelovljeni Bog mu to rekao. To je da se slediš i umreš od straha na licu mjesta. A što je Juda učinio? Kaže da su svi redom pitali, pa vjerovatno i on. Da nisam to ja, gospodine. Vidiš, kad slijediš Isusa, da bi on bio samo tvoj moralni primjer, da bi on bio samo neki vođa ili sredstvo ili most do nečeg boljeg. Ako Isus nije ono najbolje u tvojem životu, tvoj spasitelj, a ti ga dalje želiš slijediti moralno na neke druge načine, postaćeš glumac. I to opasan glumac. Jer ne možeš. Pokušavaš zadobiti preko Isusa nešto što ti, na čemu on ne radi. Opasan glumac. Nikakva Božja upozorenja. Bog samo uveli, bolje ti je da si nikad nisi rodov. O, ja? Da sam to možda ja? Nikakva upozorenja, prijetnje, ljubav, ništa ga nije motiviralo, budući da nije Isusa vidio kao spasitelja. Tako ni nas. Kad zaboravimo zahvaljivati Bogu za ono kaj je napravo, kad moje srce prestane biti očarano Isusovim djelom, pa baš me ne ispravlja njegova riječ najbolje, jer sam zaboravala. Moralni primjer mi nije dovoljan. Meni treba Kristova krv da me očisti. To je učinila. Ja se trebam vraćati njemu i reći, gospodine, opet sam za stranu, opet sam otišao tu, opet se bavim više tim i tim u životu. Prosti mi, pomozi mi, vrati me. Mi ne moramo biti glumci. Mi se poznajemo jako jer smo na kućnim grupama zajedno, slavimo rođendane zajedno. Povezani smo. Ne moram ja glumiti pred vama. Vidite me na dobar dan, 2 sata na kućnoj grupi, vidite me na loš dan. Ne moram, ne moraš ni ti glumiti, zato jer nas je Kristova krv oprala. A ako te nije, onda moraš glumiti, jer moraš, osjećaš teret, ja nisam ja dobar, kak i oni. A hoću ostvariti preko Isusa nešto. Moralan primjer neće promijeniti srce, neće očistiti moje grijehe, nego samo ko zavapim Isus, spasi me, oprosti mi. Ja sam još jučer trebao biti odvojen od tebe. Spasi me, oprosti mi. I onda te Bog spasi i da ti novi život. Ima li nešto što ti moraš glumiti svako malo u svojem životu? Znaš i sam da si moralo odglumiti sad. Jer ne možeš biti iskren jer bi se znala tvoje namjere. Što je to? Zato smo mi toliko namjerni sa učeništvom, sa kućnim grupama, sa crkvom, sa evangelizacijom, zato da ne vremo glumiti jednim pred drugima. I ne moramo. Jer nisam ja spasitelj rješenja, nego Isus. Svi gledamo na Isusa. I Ivan 13 nam kaže što je bilo dalje. Znači,
Isus je to rekao, svi su se pitali da nisam ja. Ivan 13 nam daje malo detaljnije. Njegovi su se učenici počeli međusobno pogledavati jer nisu znali na koga od njih misli. Jedan od njegovih učenika kojeg je Isus jako volio, to kad vidite da to piše u Ivanom evanđelju, to Ivan misli na sebe. Sjedio je pokraj njega. No Šimon Petar je njemu dao znak da pita Isusa ko bi to mogao biti. I ovaj se primaknuo bliže i upitao ga: Gospodine, ko je taj? Isus je odgovorio: To je onaj kojem ću dati komad kruha kad ga umočim. Potom je uzeo komad kruha, umočio ga i dao ga Judi Iskariotskom, Šimonovom sinu. Nakon što je Juda uzeo taj kruh, u njega je ušao Sotona. Sotona ima svoje planove, ali nije zaustavio Boga. Tada mu je Isus rekao: To što namjeravaš, učini brzo. I tako je Juda uzeo komad kruha i s mjesta otišao, a bila je noć. Vidite, niti ljudski, niti sotonski naumi ne mogu zaustaviti Božji plan. I još više, Bog čak i to uračuna i opet on pobjeđuje. Bogu ništa ne može stati na put. I nije li to istina za koju se trebamo loviti svaki dan? Što god da se dogodi s mojim planovima, ne moram glumiti, mogu se vratiti Bogu. Ako se vratim Bogu, pokušavam uskladiti svoj život, ne zato da bi zadobio nešto, nego zato jer već imam oproštenje i spasenje. Isus je pobjedio. Samo trebam ići do kraja i vidjeti njegov plan uspješnim. Ne moram biti rješenje za svoje probleme, jer nisam. I koliko često onda to zaboravljamo, pa toliko koliko gledamo na druge planove, druge stvari koje nas okreću od onog što Bog radi. Zašto bi se nanovo rodio ako živim po istim stvarima? Najveća ludost je raditi iznova i iznova iste stvari i čekati drugi rezultat. U čemu vidiš da već dugo kao kršćanin trošiš svoje vrijeme na nešto što jednostavno ne uspijeva? I na kraju neće opstati, jer ti je očito da ideš u drugom smjeru nego što ide Bog sa svojim dijelom i sa svojim planom. Naprimjer, na koji način konkretno u svojoj crkvi možeš biti poput tog domaćina ili čuvara životinja? Drugim riječima, imam priliku sudjelovati u Božjem dijelu unutar crkve. Pa dobro, moja kuća, moje vrijeme, moji talenti, moj novac. Di treba? Za Gospodina može. A ne vjerujem ti, znaš. Imam život koji je van Krista, a i onda zvedno imam život za Krista i ne ide. Imaš jedan život. Na čijem planu radiš? Jer ti ako si spašen, ti ostaješ. I nije svejedno kako živiš, jer Juda je sad otišao i sad se događa tranzicija iz pashalne večeri u Gospodnju večeru. I to je važno. Marko opet 14, redak 22. Za vrijeme jela, Isus je uzeo kruh, zahvalio Bogu, razlomio ga i dao učenicima govoreći: Uzmite, ovo je moje tijelo. Zatim je uzeo čašu, zahvalio Bogu, dao učenicima, te su svi pili iz nje i rekao im je: Ovo je moja krv koja se proljeva za mnoge. Ne kaže za sve i gdje, ikada, svugdje, nego za mnoge. Kaže: Moja krv uspostavlja novi savez. Govorim vam istinu, neću više piti vina do onog dana kad ga budem ponovno pio u Božjem kraljestvu, u tisućljetnom kraljestvu, konkretnije. Zatim su pjesmom slavili Boga i krenuli na Maslinsku goru. Dok se sad oni prisjećaju u svojim mislima izlaska iz Egipta, kako ih je Janjetova krv zaštitila, kako su s Bogom sklopili nakon toga savez u pustinji: Mi ćemo tebi služiti, mi ćemo druge narode poučavati tebi, bit ćemo kraljevstvo, svećenstvo tebe, našeg kralja, drugima ćemo govoriti o tebi. Dok se prisjećaju kako iznova i iznova njihova povijest, kako su bili nevjerni, praktički povijest izraelskog naroda je nevjera plus nekoliko dobrih godina. Ako niste pročitali, evo to vam je kratko to. Nevjera plus nekoliko dobrih godina. Nisu ostali vjerni tom savezu. I stalno su morali, prisjećaju se, stalno su morali prenositi žrtve za svoje grijehe. I na Pasku su morali prenositi. I sad u tom razmišljanju Isus kaže: Ja sam ispunjenje novog saveza kojeg vam je Bog preko proroka namjestio. I sad slušajte pozorno Hebrejima 10. 10.1. Kaže ovako: Zakon nam daje tek sjenu budućih dobara. On je samo odraz stvarnosti.
Znači, cijelo vrijeme je fokus na novom savezu. Mogli bi reći, taj novi savez je plan A. Ovo je bilo samo predgrupa. Samo do glavnog plana. Novi savez je cijelo vrijeme Bogu u planu, na pameti. Stari zavet je samo pokazivač. Samo sjena onog što dolazi. Veli, zato, zbog toga, nije moguće istim žrtvama što se neprestano iz godinu u godinu prinose učiniti savršenima one koji pristupaju Bogu. Zato jer još nemamo pravu stvar. Prava stvar tek dolazi u ono vrijeme. Isus Krist. Da ih je zakon mogao učiniti savršenima, tada se više ne bi prinosili žrtve. Bože bi štovatelji bili očišćeni jednom za uvijek i ne bi više osjećali krivnju za svoje grijehe. Naprotiv, tim se žrtvama svake godine obnavlja sjećanje na grijehe. Krv bikova i jaraca ne može izbisati grijehe. Poanta je, sjećaj se na grijehe, sjećaj se obećanja, sjeti se izbavljenja, sjeti se da je Bog bio vjeran. Sjeti se da glavna stvar tek dolazi. I onda kaže, zato, zbog svega ovog što sam sad rekao, jer ovo sjena, zato je Krist, kad je došao na svijet, rekao, nisi želio žrtve i prinose, nego si za me pripremio tijelo. Božje paschalno janje. Nisi bio zadovoljan žrtvama, paljenicama, ni prinosima za očišćenje grijeha. Tada sam rekao, evo me, kao što piše o meni u Svetom pismu, došao sam izvršiti tvoju volju Bože. Cijelo vrijeme je Božja volja bila križ, Isus. Nije bilo stari zavet plan A, pa nije uspjelo, pa sad idemo na plan B. Ne, cijelo vrijeme je novi savez plan A. Stari zavet su kao prometni znakovi koji upućuju i trebaš tam gledati, tam idemo. U Kristu je ispunjen sav zakon i svi proroci. Zato osoba ne može samo slijediti Kristov primjer, samo slijediti rituale, samo se truditi i biti spašen. Trebaš Božje paschalno janje. Da bude njegova krv iznad tebe, da na dan suda Bog prođe preko tebe, jer si u novom savezu zbog Isusa, taj savez je u Kristu ispunjen. Zato imamo probleme kad sjedimo svoje planove van Božih. Kristova krv spašava, ne moralni primjer ili rituali. Zato je da učinio to što je učinio. Nije više mogao glumiti, već je bilo preteško. Moral je van. Ne brem do onog kaj hoću, moram van. Hebrejima 8 kaže, prvo je rekao, ti ne želiš životinske žrtve ni prinose, nisu ti po volji žrtve paljenice ni prinosi za grijeh. Pa zašto onda to sve? A onda kaže, premda je zakon zahtijevao da se prinose. Zatim je rekao, evo me, došao sam izvršiti tvoju volju. Time Bog ukida prvo prinošenje žrtava da bi uspostavio drugo. Isus Krist je bio poslušan Božoj volji. Prinio je svoje tijelo kao žrtvu kad? Jednom za uvijek. I tako nas učinio svetima. Zato Juda nije mogao, zato jer nije išao, nije Isusa vidio kao što ga mi vidimo, spasitelja. Juda je još bil na ritualima, na moralnoj volji. A mi znamo da to ne znači ništa. Moja moralna volja je užas. Moji rituali ne spašavaju. Moja slobodna volja me vodi iznova i nova u grijeh. Zato je trebam spasitelja. Zato od Isusa, od te paschalne večeri, više ne postoji ni jedna legitimna paschalna večer koja se slavi, ako se slavi u tom pogledu. Zadnju je Isus onda ispunio. Nema više potrebe za žrtvama. Možda kao tradicija u kojoj se Židovi prisjećaju, ali oni koji su spašeni u tom trenutku ide korak dalje, ideju na Gospodnju večeru. Nema potrebe jer smo došli do odredišta. Redak 11 kaže, svaki svećenik svakodnevno obavlja svoju službu Bogu. Prinosi uvijek iznova iste žrtve, ali one nikada ne mogu ukloniti grijehe. Jer su samo pokazatelj. Plan A je Isus. Krist je naprotiv prinio samo jednu jedinu žrtvu za grijehe svih vremena. Tada je sjeo Bogu s desne strane i sada čeka da njegovi neprijatelji budu podloženi njegovoj vlasti. Znači, imamo spašene, imamo neprijatelje. On
je jednom jedinom žrtvom učinio zauvijek savršenima one koje posvećuje. One koje posvećuje. Ne sve i svakoga. Redak 18. Budući da su svi grijesi oprošteni, žrtve za grijehe više nisu potrebne. Zato uzimamo Gospodnju večeru u sjećanje na to. Isus je konačna i dostatna žrtva. Korinčanima, koje smo čitali, 1 Korinčanima 11:23-26 kaže ovako. Pavao, sada piše Pavao. Ja sam od Gospodina primio učenje koje sam vam sada predao. Gospodin Isus je one noći kad je bio izdan, uzeo kruh. Nakon što je zahvalio Bogu, razdijelio ga i rekao, ovo je moje tijelo koje je dano za vas. Činite ovo u sjećanje na mene. Isto tako je uzeo čašu vina nakon što su večerali i rekao, ova čaša vina je novi savez uspostavljen mojom krvju. Kad god pijete ovo vino, činite to u sjećanje na mene. Jer kad god jedete ovaj kruh i pijete ovu čašu, obznanjujete Gospodinovu smrt sve dok ne dođe. Prisustvovanjem u večeri Gospodnjoj, ja se podsjećam na ono što već imam. Spasenje, izmirenje, opravdanje, svetost po Kristu, u Kristu. A ne nadam se da ću zadobiti to uzimanje Gospodnje večere iznova, iznova, iznova. Gospodnja večer nas podsjeća da na ono što već posjedujemo. Ovo je, na što nas podsjeća? Ovo je čaša, novi savez uspostavljen mojom krvlju. Samo spašeni su u savezu s Bogom. Dakle, samo spašeni bi trebali sudjelovati u činu Gospodnje večere. Kad god pijete ovo vino, činite to u sjećanje na mene. Na spomen. Čega se prisjećamo? Ovog svega što smo rekli. Isus nam je pribavio vječno spasenje i otkupljenje. Sigurnost u njemu, iz moje ruke, niko vas neće uzeti. Jednom žrtvom smo spašeni. Ne iznova i iznova. Kad god jedete ovaj kruh i pijete ovu čašu, obznanjujete Gospodinovu smrt. Isus dolazi. Nikoga neće u tome zaustaviti jer je aktivno orijentiran na svaki detalj svojeg plana. I dan danas. Dakle, oni spašeni bi trebali sudjelovati u Gospodnjoj večeri. Sa ovim u umu. Što je realnost tvojeg života? Da li je Isus za tebe primjer, vodilja prema nečemu što želiš? Ili je Isus tvoj spasitelj i slijediš njegov plan i volju? Jer nije svejedno kako živiš nakon obraćenja. Nisam znao, Jonatan je to čitao. 1 Korinčanima 27. Dakle, tko god jede kruh i pije Gospodinovu čašu nedolično, nije svejedno kako živiš nakon spasenja. Nećeš izgubiti spasenje, ali nije svejedno, postoje posljedice. Biće kriv za grijehe protiv Gospodinovog tijela i krvi. Svako treba ispitati svoje srce prije nego što jede kruh i pije čašu. Jer onaj koji jede i pije, a ne raspoznaje tijelo, jede i pije svoju osudu. Zbog toga su mnogi među vama slabi, bolesni, a mnogi su i umrli. Kada bismo sami sebe ispitivali, ne bismo bili osuđivani. Kad nam Bog sudi, on nas odgaja da ne budemo osuđeni sa svijetom. Uzimanje Gospode večere nedolično bi značilo nastavljati živjeti suprotno Kristovom životu, bez pokajanja. Bez da te zasmeta. Ja živim tak, a Isus je dao svoj život za mene. Spasio me. Kad uzimaš Gospodnju večeru, ispitaj se, živim li dvolično? Moram li glumiti? U vezi čega najviše moram glumiti? U vezi toga je moje srce često put zaokupljeno. Stalno moram glumiti u nečemu, znači da nisam fokusiran na ono kaj Isus napravio u mojem životu, da se trebam vratiti, da se trebam pokajati. Nemojmo olako shvatiti Kristovu žrtvu. Preskupa je njegova krv.